pozdrav youtuberi. Evo da objavim video vojne vježbe Hrvatske vojske u Litvi. Znači vojna vježba Hrvatske vojske u Litvi, u misiji. Uživajte u videu, pretplatite se na moj kanal, zapratite me, subscribe, like, share i naravno pogledajte video do kraja i pišite dole komentare. Nova vježba u Litvi. Pozdrav youtuberi.